Posao IT konzultanta zna biti vrlo stresan, pa kada tijekom radnog vremena treba malo smiriti živce, stolni tenis dobro dođe. Imamo i puno i sportskih i drugih aktivnosti koje nam olakšavaju poslovni dio. Znači imamo running tim, košarkaški tim, nogometni tim. Jutarnje druženje s kolegama uz kavu i zdrav doručak opušta, pa je tako lakše obavljati radne zadatke. A kada se kod kuće dogodi izvanredno stanje, šefovi zbog toga ne prigovaraju. Ostanak kod kuće ukoliko se dijete razboli ili morate otići kod doktora, da li trebate ranije otići s posla, obaviti nešto s djetetom ili privatno i mislim da je to jako hvale vrijedna beneficija. Ugodno i poticajno radno okruženje višestruko se vraća poslodavcima. Raste razina zadovoljstva unutar firme i zapravo se cijela komunikacija unutar organizacije optimističnije, pozitivnije kreće nego bez takvih aktivnosti. Poslodavci su sve svjesni, pogotovo one industrije koje se natječu na drugim tržištima i koje su vrlo svjesne konkurentnosti i odljeva mozgova s kojima se suočavamo. Nažalost, samo 25 tvrtki iz privatnog, državnog i javnog sektora imaju certifikat koji potvrđuje stalno poboljšavanje uvjeta rada. Uvjeti rada su nam jako bitni, da smo već ugovorili nekoliko desetaka milijuna kuna projekata koji će pratiti uvjete rada posebice u sezoni zajedno sa socijalnim partnerima. Ministar najavljuje da će usklađivanje privatnog i poslovnog života biti jedna od tema budućeg hrvatskog predsjedanja Europskim vijećem 2020.